Upravo je završen sastanak oporbe, bili su svi predstavnici svih klubova u oporbi. Što se tiče naše inicijative vezane za opoziv tri vladina dužnosnika, s obzirom na novo nastalu situaciju od jutros koju imamo na geopolitičkoj razini, taj dio ćemo odgoditi iako jasno pratimo šta se događa i nastavit ćemo u idućim tjednima analizirati informacije i voditi računa i o tome. A što se tiče cijele ove situacije od jutros, tu je i oporba vrlo jasna, ima jedinstven stav kao za prvu temu oko opoziva, isto tako i za ovu situaciju od jutros i agresije Rusije na Ukrajinu. Dakle, jasno je koji se potezi trebaju povući institucionalno, dakle od poziva na sjednicu za Vijeća za nacionalnu sigurnost, izvještaja predsjednika vlade o sastanku Europskog vijeća, ali osim toga, mislim da je vrlo bitno napraviti i ovaj sastanak Saborskog odbora za vanjsku politiku. Smatramo da se Hrvatska treba odazvati pomoći Ukrajini, pogotovo pomoći što se tiče humanitarne pomoći, prihvata izbjeglica, jer ne tako davno u našoj prošlosti mi smo imali istu situaciju i cijenili smo apsolutno svaku pomoć koju smo u tom trenutku dobili. Imate neke pitanja? To je to. Hvala.